Starti uspio iz prve, da vidimo ovdje, Horvat voza Šlamer, Svoboda i Malec, sjajna ponovo utrka u prvoj skupini, ovdje ipak čini se staza dva, staza dva, to je Horvat, Botond iz... Start je uspio iz prve, druge skupine, ide malo podrške, ovo je, čini se češki, linija ide ovdje, linija, ali Jugovac je tu negdje među prva tri mjesta, možda 11.35, sporija.